report, Faymon report, and for the explanation asked Madam Šuica. Budući da sam članica odbora za, za zaštitu okoliša, zdravlja i hrane, ove teme me interesiraju, pa mogu reći da globalizacija trgovine i klimatske promjene utječu na europsku poljoprivredu, šume i prirodnu baštinu kroz povećanje opasnosti unosa štetnih organizama na europski teritorij. Potrebno je modernizirati postojeće zakone o zdravlju bilja i primjenjivati jedinstvena pravila za cijelo tržište Unije kako se ne bi stvarale prepreke slobodi kretanja robe, što je jedno od ključnih načela Europske unije. Podržala sam ovaj prijedlog i smatram ga opravdanim i nužnim. Zdravlje bilja je ključni faktor održive i konkurentske poljoprivrede, hortikulture i šumarstva, a ujedno i od iznimne važnosti za biološku raznolikost, prirodne ekosustave i usluge ekosustava. Hvala lijepo. Hvala lepa. Let's go to next report. Skaldemose report, Madam Šuica again. Is that the correct pronunciation? Šuica? Yes, you are right. Okay, fine. That's correct. That's good.